Vjerujem da je u tom izgovorenim riječima zapravo ime svakog vjernika ove župe, svakoga od vas, jer ste pripadnici jedne zajednice, evo koja već određeno vrijeme, od 2003. godine postoje kao župa. I ovdje zajedno molite, zajedno ste se trudili da ovdje sagradite to molitvu. Biblija nam danas govori o izabranim čitanjima. Prvo čitanje je o viziji, o viđenju proroka Ezekijela, o viđenju Božje slave. Drugo čitanje da smo mi hram Duha Svetoga. I Evanđelje nam govori da Isus želi taj hram trajno čistiti, da ga još bolje upoznamo i da se još ljepše u njemu osjećamo. Taj hram to smo mi, da se sami bolje osjećamo u svome životu, slaveći Boga